Kao što znate, Hrvatski suverenisti su prije 2 mjeseca krenuli sa inicijativom Zaštitimo hrvatsku kunu. Priključila su nam se još neke političke opcije, kao što su Hrvatska stranka prava, Neovisni za Hrvatsku, Generacija obnove, Istaknuti pojedinci. Vjerujem da će ih u sljedeći nekoliko tjedana biti još. Naime, uvjereni smo i mišljenja smo da je ovo prebitna tema i da o ovoj temi isključivo može odlučivati hrvatski narod na referendumu. I ne možemo se nikad složiti sa tezom vladajućih da su hrvatski građani o tome odlučili kada slušaju Europsku uniju. Naš mladi kolega, ovo je njemu jedan novi izazov, Marko Milanović Litre, i siguran sam da će se pokazati kao pravi borac po ovom pitanju i da ćemo zahvaljujući i njegovom menadžmentu, a zahvaljujući svima nama u organizacijskom odboru prikupiti dovoljan broj potpisa. Moram reći da što se tiče organizacijskog odbora, on će imati iznimno mnogo članova, ljudi iz raznih inicijativa, udruga, političkih aktivista, odnosno iznimno smo inkluzivni i otvoreni za svaku suradnju. Mogu reći da na terenu, među ljudima i u čitavoj javnosti postoji jedan vrlo veliki entuzijazam po pitanju referenduma o euru, što nam daje zapravo zaključiti da je potpuno legitimno politički postaviti hrvatskom narodu pitanje je li za uvođenje eura ili ne. Ovim putem mogu samo demantirati ono što vladajući ponavljaju kao papagaji svakodnevno, da smo mi već izglasali taj referendum. To je zapravo netočno, imali smo referendum o ulasku u Europsku uniju, nismo imali referendum niti o euru, niti o pristupnom pregovoru unutar kojeg smo se obvezali uvesti euro, tako da je potpuno legitimno poteći pitanje na referendumu jesmo li za euro ili ne. Možemo usporediti eurobarometar koji je Europska komisija provela prije nekoliko mjeseci. On govori da samo 23% građana u Republici Hrvatskoj u ovom trenutku smatraju za što brži ulazak u europodručje. Dok svi ostali su ili za odgodu, ili za što dužu odgodu, ili za nikada ulazak u eurozonu. Mi radimo i neka svoja istraživanja koje ćemo prezentirati na budućim našim eventima, tako reći. Imamo jednu konferenciju koja će se održati početkom 10. mjeseca. Tamo ćemo predstaviti rezultate te naše ankete koja, ja bih rekao, puno povoljnija nego što smo mi očekivali.